ovdje ću ekskluzivu reći. Dva smo pojačanja dogovorili. Dakle, dogovoren je golman Ševo i dogovoren je lijevo krilo Tomislav Nujića, koja smo mogu prekinuti. Yes. Dobili smo tu informaciju. Prethodno igrao čak u turskom Bešiktašu. Yes, pa on je reprezentativac Bosne i Hercegovine. Evo, i sada, sada je bio pozvan u reprezentaciju, ali se odazvao jer imao je jednu operaciju koljena i sad se pomalo se vraća. Mislim da će do početka prvenstva biti skroz fit i da će nam značiti jako puno. Zajedno sa Hrvojem Lončaricom ili na lijevoj strani. Da. Večeras je došao jedan isto na probu i mislim da ćemo s njime završiti priču. O kojem je igrač riječ, ako smo već otkrili ova prva dva? O lijevom vaskom, Tarik Kasumović, najbolji strelac islandskog prvenstva.